Dobar dan, poštovani gledatelji. 200-tinjak poljoprivrednika i 80-tak traktora blokiralo je jutros nakratko središte Đakova. Riječ je o prosvjedu podrške poljoprivrednicima iz zapadne Europe koji također već neko vrijeme prosvjeduju u Njemačkoj i Francuskoj. Slavonski poljoprivrednici istaknuli su i probleme u domaćem poljoprivrednom sektoru, ali 80% problema, kažu, dolazi iz europske nove zajedničke poljoprivredne politike. Gdje moramo ostaviti 4% ugara, što nam znatno otežava proizvodnju, geotagirane fotografije, 15% nam je ukupno pala omotnica, imamo probleme sa uvozom robe iz trećih zemalja, niska otkupna cijena pšenice. Čovjek je danas donao papire, mi bi trebali završiti velike škole da bi znali ispuniti po 200 stranica zahtjeva za poticaj. 200 stranica. Da li je to normalno, jer smo mi ovdje da radimo ili da vodimo papire? Ako smo mi da vodimo papire, onda nama Ministarstvo poljoprivrede ne treba. Moje viđenje je da netko želi baciti Europu na koljena. To je moje mišljenje. U Hrvatskoj se sve više smanjuju regionalne razlike, te je u većini općina, gradova i županija zabilježen rast prema ključnim pokazateljima razvijenosti, pa tako i u Vukovaru. Iz ispod prosječno rangiranih jedinica lokalne samouprave, grad na Dunavu prešao je među iznad prosječno razvijene. Pomak na rang ljestvici govori o kontinuiranom razvoju grada, što u konačnici potvrđuje kvalitetu sustavnog rada na svim područjima i poljima. Prvi put praktično od Domovinskog rata, da grad Vukovar prelazi iz četvrte u petu skupinu, s tim da osma skupina su najrazvijeniji, prva skupina su najnerazvijeniji, odnosno da prelazi iz te polovice koja je značila ispod prosječnu razvijenost u nadprosječnu razvijenost. Taj podatak nam svjedoči zapravo o bržoj dinamici razvoja grada u odnosu na ostale jedinice lokalne samouprave, što nas naravno na neki način i motivira za dalji rad, ali i potvrđuje ispravnost politika i poteza koji su dovodili, s kojim smo vas upoznali. Ono na čemu smo mi radili sve ove godine, vezano i za gospodarstvo i za obrazovanje, upravo ti pokazatelji su od prošlog indeksa razvijenosti do ovoga porasli. Dakle, porasto je prosječan dohodak po stanovniku, prosječan izvorni prihod po stanovniku, stopa nezaposlenosti, opće kretanje stanovništva i indeks starenja. Svi oni koji se već bave turizmom ili možda razmišljaju o pokretanju vlastitog poslovanja u turističkom sektoru, po nova ili dodatna znanja, ali i papir bez kojeg ne ide, mogu na EFOS. Već 25 godina ovdje provode program stručnog usavršavanja i polaganje stručnog ispita za turističkog vodiča po licenci Ministarstva turizma. Prijave za novi ciklus su otvorene do kraja ožujka, a edukacija kreće u travnju. Mi na Ekonomskom fakultetu u Osijeku doista trudimo se spojiti teoriju i praksu. U 100 sati teorijske i praktične nastave polaznici dobivaju razno razne temelje koji su im vezani i koji su im bitni za turističko vođenje. Od geografije, kulturno-povijesnih spomenika, baštine, povijesti itd. A sa našim renomiranim turističkim vodičima i predstavnicima udruge Hrvatske putničke agencije prolaze teren, odnosno prolaze sve ove lokalitete koje će posljedično oni moći voditi. 1999. godine uspješno smo 1100 turističkih vodiča educirali kroz 9 županija. Tako da kad se uzme taj podatak, kad se podijeli, to je nekakvih, ajmo reći, dovoljno veliki broj, dovoljno široki broj da cijelo naše tržište može te turističke vodiče zaposliti, da svi mogu, oni koji žele naravno se baviti s time, pronaći mjesto na tržištu rada. Sport. Nogometaši Osijeka na najbolji su se način iskupili svojim navijačima za loše izdanje u Puli, te su na Opus areni konačno odigrali dobru utakmicu i svladali Goricu s 3-0. Nije izostala ni podrška s tribina, pa je tako susret na stadionu pratilo preko 5.500 navijača. Bijelo-plavi su na četvrtom mjestu, a u klubu najavljuju bolje dane i nastavak pobjedničkog rezultatskog niza. Danas smo imali sve dimetrno suprotno od onog što smo igrali prije neki dan.
istakli dobru energiju i na kraju kvalitetu i dobru trku i imali smo puno šansi i sve pod kontrolom. Dali smo Gorici tu jednu priliku prošlo vrijeme iz naše gluposti u zoni gdje, u kojoj se to ne smije raditi, ali dobro, te stvari moramo ispravljati. Tako da moram reći da sam uživao danas u igri svoje momčadi i šta reći drugo nego daj nam Bože što više ovakvih dana. I naravno da ovo ponavljam u kontinuitetu, to je jedini pravi put. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja i većinom suho. Tek ponegdje može pasti malo kiše. Vjetar će biti slab do umjeren, sjeverozapadni i sjeverni. Jutarnja temperatura će se kretati od 1 do 4, a najviša dnevna od 12 do 14 Celzijevih stupnjeva. Srijeda donosi pretežno sunčano vrijeme, ali u noći ujutru uz prolazno više oblaka može pasti malo kiše. Puhat će slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro između 1 i 4, danju od 13 do 15 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti i doviđenja.